Dobar vam dan. Vrijeme je za Vijesti Plus običnog radija. Dragi slušatelji, dobar vam dan. Naša današnja gošća u Vijestima Plus je gospođa Melani Pejić, trenerica konjičkog kluba Stina, s kojom ćemo razgovarati o radu i aktivnostima ovoga kluba, ali i o natjecanju koje pripremaju. Pa gospođo Pejić, prije svega dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našla, hvala vam na izdvojenom vremenu za nas. Pa kažite nam na početku koliko već djeluje vaš klub i koje sve aktivnosti u njemu provodite. Pa evo, naš klub je registriran 2009. godine, od kada se aktivno i natječemo, mi se sudjelujemo na natjecanjima u BiH, tako i van naše države. U našem klubu imamo razne aktivnosti za sve dobne skupine, pa tako i od šetnje za naše najmlađe djecu, terapijskog jahanja, imamo terensko jahanje za sve one rekreativce koji nisu profesionalni u sportu i nisu prošli školu jahanja, ali mogu doći na jahanje, opustiti se kroz prirodu jahati, pa tako i školu jahanja za sve one koji žele više naučiti o konjima i konjičkom sportu. Evo, u nedjelju 26. svibnja organizirate i natjecanje u preskakanju prepona. Pa kažite nam nešto više o tome, gdje će se ovo natjecanje održati i tko sve može sudjelovati i ostale informacije. Na 26. svibnja u našem klubu u Sovićima u općini Grude organiziramo naš preponski turnir koji je već nekoliko godina za redom u našoj organizaciji. Na natjecanju možemo se pohvaliti sa dosta velikim značajnim brojem natjecatelja koji su prijavljeni za naše ovo natjecanje. Taj broj je 50 startova, odnosno parova konja jahača iz cijele BiH i iz Hrvatske. Preponsko jahanje je dosta zanimljivo, pa i za one koji se ne bave konjima i nisu iz tog konjičkog svijeta, tako da je dosta interesantno i za publiku, jer svi jahači dobiju testove koje moraju naučiti i redoslijed prepona koji moraju preskočiti u što brže postignutom vremenu, ali se publika jako brzo može uključiti i dosta bude zanimljivo jer svi znaju pravila i jasno vide da li je netko srušio preponu ili je skočio, da li je bio brži od nekoga drugoga. Važno je da se prođe bez kaznenih bodova, odnosno bez rušenja, tako da dosta interesantna publika se jako brzo uključi u sve to. Evo, mi se želimo zahvaliti našim sponzorima koji su ove godine se uključili u organizaciju našeg natjecanja, te će dodijeliti novčane nagrade za naše tri glavne utakmice u cilju omasovljenja sporta kako bi mladi jahači se prijavili na natjecanje, imali neku motivaciju. Tako da na našoj utakmici od 60 cm naziv dobija po našem sponzoru Ledo. Utakmica od 80 cm dobiva naziv po Velplastu i utakmica na 100 cm, naša glavna utakmica tog dana, dobiva naziv po Bezdanu 21. A evo, nas još zanima, možda netko tko nas sluša se sada zainteresirao pa se možda želi priključiti vašem klubu. Jesu li prijave moguće ovako inače tijekom godine ili imate nekad određene datume kada to činite? Za sve one koji se žele uključiti u naš klub, to mogu učiniti. Mi smo klub otvorenog karaktera i svi oni koji možda ne žele jahati, žele posjetiti konje, družiti se s nama, biti u prirodi, uz životinje, naravno da to mogu učiniti. Mi smo, naše radno vrijeme je svaki dan. Uvijek je bolje najaviti se, napraviti svoj termin kako bi se baš njima mogli posvetiti zbog mogućeg uživa u klubu, ali eto, svi se mogu pridružiti, da li u školu jahanja, da li u rekreativno ili samo doći prošetati, to se uvijek može. A evo, vi kao trenerica vjerojatno ste dugo u tome, pa možete li nam reći koje su prednosti jahanja? Pa dosta je prednosti jahanja, evo, samim tim, kako i za odrasle, tako i za djecu, a posebno za djecu, jer danas je dosta popularan ovaj virtualni svijet, internet, mobitel, igrice i djeca je dosta malo borave vani u društvu i to, tako da jahanje u svakom slučaju dobro za njih da borave u prirodi, da se druže sa životinjama, uče se na neki timski rad.
Jahanje je dobro zato što svi mišići rade dok ste na konju, razvijate motoriku, ravnotežu, a i za odrasle osobe da se opuste, jer kad ste na konju doslovno ne postoji niti jedan problem i mislite samo na to kako uživate. Da, u svakom slučaju mnogo je prednosti, kao što ste rekli. Da. Evo, imate li za kraj možda neku poruku za slušatelje ili evo poseban naglasak ovog razgovora smo nekako stavili na ovo natjecanje koje organizirate u nedjelju, pa možda da pozovete sve koji mogu da dođu na ovo natjecanje? Naravno, evo, nadamo se lijepom vremenu, da nas neće omesti i da ćemo moći sve to održati kako treba. Ako i bude kiša, natjecatelji će se naravno natjecati i natjecanje će se održati. Ali evo poruka za sve slušatelje, sigurno nećete pogriješiti ako dođete. Biće zabavno i za djecu i za odrasle po nešto. Gospođo Pejić, hvala vama puno na izdvojenom vremenu za ovaj razgovor. Hvala vama. Naša današnja gošća u Vijestima Plus bila je gospođa Melanie Page, trenerica konjičkog kluba Stina iz Gruda, s kojom smo razgovarali o radu i aktivnostima ovoga kluba, ali i o natjecanju koje pripremaju u nedjelju. U nastavku nam slijedi kratak reklamni blok, a potom naša najbolja domaća glazba.